Prema podacima Službe za odgoj i obrazovanje mlade i sport grada Mostara, u školske klupe danas su sjela 994 prvačića. Prvi dan škole predstavlja posebnu radost za sve učenike prvih razreda, ali i za njihove roditelje. Te im je poručeno kako djecu treba učiti radnim obavezama i podsticati ih na učenje. Vjerujem da će danas shvatiti da škola je nešto vrlo važno u životu i tako želimo prenijeti na djecu da oni to gaje, da vole školu, da vole svoje učitelje i da uistinu se ponašaju društveno odgovorni, jer mislim da je to vrlo važno. S obzirom da je nastava u školama na području Hercegovačko-neretvanskog kantona bila odgođena zbog vrućina i građevinskih radova koji su se izvodili na 7 škola, iz vlade je poručeno kako će se ona nadoknaditi. Malo će se plan i program izmijeniti. Vi znate da je vlada ove županije ove godine izdvojila oko 10 milijuna maraka za opremanje škola, za rješavanje pitanja tehnološkog viška, za novu organizacijsku shemu. Tako da evo, možemo reći da smo puno toga uradili, malo smo kasnije počeli, a sve ćemo to nadoknaditi. Učenicima su dobrodošlicu poželjeli i direktori škola, te su istakli kako će nastojati poboljšati uslove rada i u ovoj školskoj godini, te svim učenicima približiti važnost obrazovanja. Spremni smo za početak nove školske godine, uvijek nešto novo ima, istražujemo svi kako poboljšati i uvjete rada i naš način rada, stojimo na raspolaganju našim učenicima, prije svega onda i roditeljima, jer smo mi ovako u jednom trokutu koji mora biti zajednički. Jedino tako možemo uspjeti. Obrazovanje je zaista važno i želimo da djeca od prvog dana steknu pozitivan stav o obrazovanju i da budu vrijedni ljudi i da rade na svom obrazovanju tokom čitavog svog života. Ova posjeta ujedno je bila i prilika da direktori škola upoznaju kantonalnog premijera Nevenka Hercega i gradonačelnika grada Mostara Ljubu Bešlića sa radom i funkcionisanjem ovih ustanova, pri čemu su zajedno obišli učionice i ostale prostore u objektima.